Pred nama stoji svetkovina duhova. Svetkovina duhova su vrhunac crkvene godine. Time završava zapravo povijest spasenja. Time završava zapravo Isusovo djelo otkupljenja. Time završava, dakle, povijest čovječanstva koja postaje nova. Završava ona povijest mrka, puna zla i grijeha, gdje smo bili kao u logoru, gdje smo bili, dakle, od zloga duha svi zarobljeni, a sad je sa Isusom Kristom započelo novo doba. Tako da je Duh Sveti duh slobode. I bilo bi lijepo, dakle, kad bismo nekako još do nedjelje iskoristili to vrijeme i kad bismo što više pokušali upoznati Duha Svetoga. Duh Sveti je zapravo najpotrebnije crkvi. On je poslan crkvi. Isus kaže, ako ja ne odem, Duh Sveti neće doći. A ako ne dođe, crkva neće moći živjeti. Jer Duh Sveti zajedno s apostolima je ustanovio crkvu i svjedoči za Isusa Krista. Duh Sveti ostvaruje sve što je Isus govorio. I zato Isus kaže, on će uzeti od mene ono što je moje i to će navješćivati vama. Kad Duh Sveti dođe, on će uvjeriti svijet u grijeh, u nepravdu. Uvjerit će svijet, dakle, da postoji sud svijeta i da je đavo već osuđen. Duh Sveti je duša crkve i Duh Sveti je zapravo glavni činitelj crkve i Duh Sveti je zapravo djelo Božje. On čini ono što Bog hoće. Samo se sjetimo kad je Bog stvarao svijet, da je Otac govorio, a Duh Sveti je lebdio nad vodama i nad onim mrakom i stvarao sve novo. On je zapravo ostvarivao i stvarao svijet. I zato Duh Sveti drži svijet u tom postojanju. Zagledajte se možda večeras ako imate kakav cvijet ili ružu i gledajte, Duh Sveti je to učinio da iz korijena, iz one zemlje crne kojima nemate ni kemijskog laboratorija, niti stručnjaka, niti kemičar, nikoga, a napravljen tako savršen cvijet, takve latice mekane, a toliki mirisi, a takav tučak i prašnici, to je nevjerojatno. Odakle? Tako da je Duh Sveti vrhunski umjetnik, on je vrhunski kemičar i fizičar, on je vrhunski djelatnik i tehnolog. Od njega bi trebalo učiti. Znate zašto mi je najžalosnije? Što moji kolege znanstvenici nikako neće da konačno počnu s Bogom surađivati. Jer informacije o svijetu će nam najprije dati Duh Sveti, jer on je stvarao svijet, on zna kako je svijet satkan. I ne možemo mi sami, proučavajući samo materiju i nešto malo biološkog života i psihičkog, ne možemo iz toga saznati što je svijet i odakle svijet i zašto mi, ništa od toga. Potrebne su nam dvije informacije, jedna ozgor, druga ozdol. Ova informacija ozdol, poštovani slušatelji, ona nam daje samo ovu zemaljsku stvarnost. Sva znanost nam samo govori o zemaljskoj stvarnosti. A informacije ozgor koje je donio osobito Isus Krist, vrhunski znanstvenik svijeta, povijesna osoba, informacije koje je on donio, to su informacije o nama kao duhovnoj duši, o nama kao čovjeku, o nama, dakle, kao onome koji je s Bogom neprestano u dosluhu i koga je Bog poslao da na njegovoj zemlji, kao u njegovom vrtu, da čovjek upravlja i čini nova djela. Duh Sveti je glavni. I ono što nam treba zapravo, potrebno je pomoći našim znanstvenicima, osobito onima koji su ateisti, agnostici, koji su u raznim ideološkim strujanjima, društvima i slično, kako im treba pomoći. Jer promašit će svoj život zapravo proučavajući sve ozdoli, neće ništa znati. Naprotiv, ako prihvati informacije koje dolaze od Isusa Krista, savršeno će moći razumjeti i ono donje i ono gornje. Jer naš svijet je neshvatljiv zapravo bez Isusa Krista. Isus Krist je svojim duhom, dakle, ostvario svijet. Otac je poslao njega kao riječ
a Duh Sveti je tu riječ ostvario među nama. I zato, dakle, nama je neizmjerno potrebno da budemo toliko razumni. A pitam se toliko puta, zašto današnji čovjek tako odbacuje Boga? Ali zašto tako ideološki? Zašto tako ne pitajući se, ne razmišljajući? Zašto se suvremeni čovjek tako boji crkve? Pa koga je crkva ubila? Kome je napravila zlo? A ideologije u kojima smo mi, u koje tako rado ulazimo i koje nas uništavaju, razaraju, te ideologije su milijune i milijune ljudi poubijali. Imamo jama po cijeloj Hrvatskoj. Imamo razne gulage, imamo koje kakve koncentracione logore. Sve je to načinjeno time što je čovjek bez Boga. Nijedna ideologija, nijedan totalitarizam nije s Bogom, jer ne može raditi zlo ako je s Bogom. Budući da je crkva upravo Božje djelo, budući da je ona upravo Isusovo tijelo, ona ne može raditi zlo. I kad nam se kao crkvi predbacuje tobože neki srednji vijek i tobože ne znam ovo ili ono što je bilo, onda znamo da je crkva tada bila povezana sa državama i da su države znali zloupotrebljavati, iskorištavati crkvu i činiti zlo, da onda se crkvi prepisuje. Ali to su crkvu prepisali uglavnom naši marksisti i komunisti, ne drugi. Nemate u Europi ičega što je dobro i što je kulturno i što je znanstveno da nije od crkve došlo. U njoj su korijeni, iz nje sve niklo. A zato što je u crkvi Duh Sveti. Bez Duha Svetoga nema ničega. I zapravo ako hoćemo biti normalni ljudi, onda moramo znati da mi nismo cjeloviti ako nismo upoznali Duha Svetoga. Za nas vjernike je osobito važno spoznati Duha Svetoga, poštovani slušatelji. Duh Sveti kaže, on je onaj koji u nama moli. I kad mi ne znamo što moliti i ne znamo kako moliti, on u nama, kaže, neizrecivim uzdasima tada moli. A zašto ne pokušamo jedan puta moliti krunicu i to tako da zamolimo Duha Svetoga, nek on nas pouči kako se krunica dobro moli. Kako se u krunici upozna Isusovo djetinjstvo, njegov javni život, njegova muka i uskrsnuće. Zašto to ne činimo? I kad smo molili Duha Svetog, da on u nama moli, svaka bi molitva bila uslišana. Duh Sveti je dakle onaj koji moli u nama, on je onaj koji nas tješi, on je onaj koji nas hrabri, on je onaj koji nas liječi. Sve što dolazi, što je dobro, dolazi od Duha Svetoga. Zato treba znati kako Duha Svetoga dobiti. Sjećam se kad sam držao vjeronauk studentima u Frankopanskoj u Zagrebu. Počeo sam to 1971. godine. 13 godina smo tamo bili. Ti studenti, zanimljivo, to su 1000 studenata bilo. To su studenti koji su se ženili i udavali. Imaju izvrsne obitelji, s puno djece. I s druge strane vjerni su jedni drugima. Jedva ćete naći koji slučaj da je netko možda da se rastavio, jedva negdje. Ali drugo, oni su tako jedno zajedništvo, poštovani slušatelji. Oni se prepoznaju, kad dođu ovaj onaj kraj, netko se igre, prepoznaju se, pa mi vidi, ti si bio u Frankopanskoj, da, i ja. Znate, kad se pitam odakle to zajedništvo, odakle ta vjernost u braku, odakle ti završeni studiji njihovi, odakle ta vjernost moralu, savjesti, životu, odakle ta njihova inteligencija, onda vidim samo toga što su imali svi iskustvo Duha Svetoga. Ono iskustvo koje sam ja najprije prvi dobio 3. kolovoza 1975. godine, nakon što sam 3 tjedna uporno molio, svaki dan 20 minuta klečeći, Gospodine, daj da tvoj duh kojega sam primio u sakramentu svete potvrde, daj da taj duh tako u meni proradi, daj da njegova sila se iz mene da iz mene izlazi i da prelazi drugim ljudima, da zrači, da ih mijenja. Gospodine, daj da tvoj duh kao živa voda, kao potoci žive vode iz mene teče u druge. To su moji studenti osjetili. 2 mjeseca nakon toga počelo u njima. Svi su dobivali darove Duha Svetoga, ali prije svega to iskustvo. I do dana današnjega
Oni imaju to iskustvo. I polako to prelazi kod mnogih baš i njihovu djecu. Ali i u društvu u kojem žive. To su drugačiji ljudi. I to je ono zapravo što nama kršćanima manjka. I to je ono što nova evangelizacija treba donijeti, poštovani slušatelji. To je iskustvo Duha Svetoga. Znate, ako neki kolač nikad nisi jeo, onda ne znaš kakav. Ne možeš nikome reći da li se isplati njega praviti ili ne. Ako nikad nisi neku dobru ribu ispekao i pojeo, ako nikad nisi odojka pojeo i pečenicu za Božić, onda ne znaš reći ljudima, ne znaš reći joj kako je to dobro. I onda nećeš ni tražiti više. O čemu nemaš iskustva? To bacaš u stranu. Tome se ne diviš, to ne tražiš. Zato ostaješ prazan. Zato što nemamo iskustva Duha Svetoga, poštovani slušatelji. Zato smo prazni, zato nismo sposobni svjedočiti. Zato nas zapravo i bivši komunisti neprestano napadaju. I zato oni nama vladaju. Njihova manjina, velika manjina, vlada nama većinom koji smo kršćani. Nije li to sramota? Ali vidjet ćete, pokušajte možda i vi ako treba 3 tjedna uporno moliti da Duh Sveti siđe na vas. Vidjet ćete, tu večer nikad ne mogu zaboraviti. 3. kolovoza 1975. To je bio početak mog novog života. Tad sam konačno spoznao da su sakramenti kao prekrasni paketi koje Bog šalje nama. I u njima je božanska snaga, sila, inteligencija, pobjeda nad zlom. Ali te pakete treba otvoriti. A oni se otvaraju tako da se obratiš, da kažeš ja ih imam, idem sada te pakete otvoriti, idem vidjeti što je to unutra, koja je to snaga, koja inteligencija, koja ljepota. I da se odlučiš jednostavno, to je obrat, idem se okrenuti tim sakramentima, hoću da proradi moj sakrament krštenja, da ja vidim što to znači biti Božje dijete. Možda meni proradi sakrament svoje pričesti. Što to znači Isusovo tijelo je u meni? Što to znači da sam ja Isusovo tijelo? Da sam ja jedan od organa toga tijela, a Isus glava? I što to znači da sam ja hram Duha Svetoga? Da Duh Sveti moli u meni. On me zagovara pred Ocem Nebeskim. On za mene moli. Koliko ljepote u tebe, poštovani slušatelji. Zato dok nam dolazi upravo svjetkovina Duha Svetoga, o kako je neizmjerno važno da taj obrat napravimo. Da se jednostavno okrenemo i da počnemo moliti Gospodine, pokaži mi što si mi to dao u ta 3 divna sakramenta inicijacije. Ali da bi ti sakramenti mogli doći do nas, da bi oni mogli nama djelovati, poštovani slušatelji, potrebna su još 2 koraka. A to prvi korak je da molim ljude i Boga da mi oproste. Bože, oprosti mi. Dragi ljudi, oprostite što sam vas povrijedio. A drugo, da idem duhom onima koji su mene povrijedili i da im kažem, ja ti opraštam. Ja ne želim da zlo koje si ti meni nanio, da to mene razara. Ne. Odbacujem to zlo. Ne vjerujem u to zlo koje si mi dao. Ne vjerujem u tu uvredu. Ja vjerujem u ljubav Boga. Kad to kažeš, to dvoje, tada počinje novi život. Jeste ikad razmišljali otkud to da Oče našu, a to je Isusova molitva, pazite, to je Isus molio prvi tu molitvu. To ti moliš zajedno s njime svaki puta. I da u tom Oče našu koji Isus moli, to je Božja molitva, Gospodnja molitva, kažemo mi, da tu najprije tražimo dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, dakle najprije kraljestvo Božje. A onda iza toga oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo. Zamislite, u Oče našu nam je Isus jasno dakle dao do znanja. Treba najprije moliti za oproštenje, a onda opraštati. Oprosti mi Bože i ja opraštam s drugima. Jer Isus jasno kaže, ako mi oprostimo i nama će se oprostiti. A oprostiti, poštovani slušatelji, to morate jedan puta temeljito prepoznati. Oprostiti ne znači biti krepostan i dobar, pa zato ti praštam, pa onda plačući to činiš. Ne. Oprostiti znači biti hrabar i odvažan, znači biti junak, heroj.
Oprostiti znači biti svjestan. Kada mene netko povrijedio, tada to mene boli. I tada ja postanem zločast. Tada ja vičem na njega. Tada ja ga mrzim. Tada ja njega ogovaram. Kad je u meni zlo. A to zlo mene razara. Neuroznanosti nam to jasno kažu. I zato kad to spoznaš zapravo, da je zapravo uvreda koju ti je čovjek dao, da je to bomba koju je on aktivirao i bacio tebi u tvoj stan. A šta znači oprostiti? Uzeti bombu i brže baciti natrag. Baciti njemu, evo ti tvoja bomba. Strašno je važno, poštovani slušatelji, to spoznati. Pa što vidite, kad počnete praštati, tad počinje zdravlje, tad je Bog blizu, tad počinju nova nebesa i nova zemlja. Dakle, smo razumjeli, Duha Svetoga ćete dobiti ako se okrenete sakramentima, osobito sakramentu Svete potvrde. I ako molite, o Bože, daj mi ga, daj otvori taj paket, daj da uvidim što je to unutra, daj da osjetim tu silu, jer Duh Sveti nije sila, pa jeste, Duh Sveti je osoba. Ne može sila moliti za nas, ne može nas sila tješiti, ne može nas sila braniti, to je osoba. Ali ono kako on djeluje, to je sila, to je snaga, to je inteligencija, to je ljubav, to je ljepota, to je dobrota, sve ono najbolje, to je ono što Duh Sveti daje. I zato kad smo toga svjesni, dakle, da otvori se taj paket, tada dolazi u nas. A drugo je važno, opraštam, oprostite i vi meni. Vidjet ćete, poštovani slušatelji, probajte samo do nedjelje. Sigurno ćete imati potrebu da nam se javite na radio kako bismo i drugima objavili, ljudi, nemojte više štedjeti vrijeme. Učinite to čudo. Nek Duh Sveti konačno počne najprije nas obnavljati, a neka onda duhovno obnovi našu domovinu i oslobodi od svih zala, a onda čitavu Europu, pa onda svijet. Hoćemo li tako napraviti? Obećajete? Hvala vam.